Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Posljednje što je u narodu ostalo od nauke ranijih vjerovjesnika je poruka. Ako se ne budeš stidio, onda radi šta god hoćeš. Posljednje riječi koje je izgovorio Ibrahim a.s. kada je bačen u vatru bile su: Allah mi je dovoljan, divan li je on pomagač. Zlo vjeri dolazi od trojice, fakiha griješnika, vladara nepravedna i mučtehida neuka. Najveće zlo za nauku je zaborav, a njeno upropaštavanje je da o njoj raspravljaš s onim koji je ne shvaća. Znak imana, ispravnog vjerovanja, je ljubav prema Ensarijama, Medinjanima, a znak licemjerstva je mržnja prema njima. Znak raspoznavanja nas vjernika od licemjera je klanjanje u džematu jacijskog i sabahskog namaza. Ajet koji govori o Allahovoj veličini glasi: reci, hvala Allahu koji nije sebi sina uzeo i koji u vlasti druga nema i kome zbog nemoći zaštitnik ne treba, veličaj ga hvaleći. Tri su svojstva po kojima se raspoznaje licemjer: kad govori laže, kad obeća ne ispuni i kad mu se nešto povjeri iznevjeri. Hladite jelo prije upotrebe, to jest prinosite ga ohlađeno na sofru, jer u vrelome jelu nema bereketa. Na sudnjem danu najudaljeniji od Allahove milosti i blagoslova bit će onaj koji drugima daje savjete, a sam radi ono što mu nije dopušteno. Allahu najmrže, a ipak dozvoljeno djelo je razvod braka. Allahu najmrži čovjek je zagriženi svadljivac. Allahu je najmrži čovjek čiji je vanjski izgled bolji od njegovih dijela. Odjeća mu je kao kod Allahovih poslanika, a poslovi kao kod silnika. Obavijestite mene o potrebama čovjeka koji nema mogućnosti da se sam obrati, jer onome ko to uradi, Allah će na sudnjem danu učvrstiti noge preko sirat šuprije. Allah neće primiti pokajanje onoga koji ubije vjernika bespravno. Allah neće primiti djelo onoga koji u vjeru unosi novotarije, sve dok se tih novotarija ne okani. Dođe mi glasnik moga stvoritelja i obavijesti me da će svaki od mojih umrlih sljedbenika ući u džennet, ako ne bude Allahu druga pripisivao. Došao mi je Džibril i rekao: Muhammede, živi kako hoćeš, ipak ćeš umrijeti. Voli koga hoćeš, ipak ćeš se s njime rastati. Radi šta hoćeš, ipak ćeš prema tome biti nagrađen ili kažnjen. Znaj da vjernik noćnim bdijenjem radi ibadeta postiže dostojanstvo kod Allaha i da je njegova veličina u neovisnosti od ljudi. Smirenost je od Allaha, a žurba od šeitana. Želiš li da ti srce bude blago i da ostvariš svoje želje? Budi milostiv prema siročetu, pomiluj ga po glavi i nahrani onim čime se ti hraniš. Srce će ti biti blago i svaka će ti se želja ispuniti. Isticati Allahove blagodati znak je zahvalnosti, a to ne činiti znak je neznaboštva. Ko nije zahvalan na malom, neće biti ni na velikom. Ako nije zahvalan ljudima, neće biti zahvalan ni Allahu. Složna zajednica je milost Allahova, a razdor u zajednici je kazna i patnja. Popunite prvi saf u namazu, pa zatim sljedeći.
a ako koji saf ostane nepopunjen, neka to bude posljednji. Odazovite se ovom pozivu kada se pozovete. Misli se na ženidbu kada su ispunjeni uslovi. Zaključavajte kućna vrata i pokrivajte posude u kome je hrana, a posuđe s vodom stavljajte na mjesta iznad zemlje. Ugasite svjetiljke, jer tek tada neće šeitanima biti dopušteno da vam naškode i štetu nanesu. Allahu najmilije djelo poslije izvršavanja farzova je obradovati muslimana. Allahu je najdraže ono djelo na kojem se ustraje, makar bilo i malehno. Allahu je najdraže djelo da umreš lažnog jezika čineći zikr, spominjući Allaha dželešanuhu. Allahu je najdraže djelo čuvanje jezika. Allahu su najdraža djela klanjanje namaza na vrijeme, pokornost roditeljima i borba na Allahovom putu. Allahu su najdraža djela nahraniti gladna siromaha, odužiti mu dugove i riješiti ga briga i tegoba. Džamije su Allahu najdraža mjesta. Allahu je najdraži onaj dom u kojem se nalazi zbrinuto siroće. Allahu je najdraži džihad, reći istinu pred nepravednim vladarem. Davudov namaz i Davudov post Allahu su najdraži. Spavao bi 1/2 noći, 1/3 probdio klanjajući na filu namaz, a zatim bi 1/6 noći spavao. U postu je provodio svaki drugi dan. Allahu je najdraži čovjek koji najviše koristi svojoj porodici. Allahu je najdraži njegov rob koji je najljepše naravi. 4 su riječi Allahu najdraže. Subhanallah, velhamdulillah, ve la ilahe illallahu, wallahu ekber. Veličina pripada Allahu i hvala pripada Allahu. Nema drugog Boga osim Allaha, On je najveći. Sa kojom god od ovih riječi počneš, neće ti naškoditi. Najdraže riječi svevišnjem Allahu su kad njegov rob izgovori Subhanallah ve bihamdihi. Veličina i hvala pripadaju samo uzvišenom Allahu. Allah voli čovjeka koji je velikodušan kad prodaje, velikodušan kad kupuje, velikodušan kad vraća dug i velikodušan kad ga naplaćuje. Kad prodaje robu, traži umjerenu cijenu. Kad kupuje, nudi odgovarajuću ponudu i dugove na vrijeme vraća. Dužnike ne tereti, već je blag prema njima i odlaže im rate plaćanja prema potrebi. Želi ljudima ono što želiš sebi. Prijatelja voli umjereno, jer se može desiti da ga jednog dana zamrziš. A mrzi umjereno onoga koga mrziš, jer se može desiti da ti jednoga dana postane prijatelj. Allahu je najdraži između vas, najumjereniji u ishrani i tjelesno najlakši. Volite Arape zbog 3 stvari. Što sam ja Arap, što je Kur'an na arapskom jeziku i što će stanovnici dženneta govoriti arapskim jezikom. Čini dobro svom susjedu, bit ćeš vjernik. Želi drugom ono što sebi želiš, bit ćeš musliman. Oblačite lijepu odjeću i uredite vaše jahače životinje i prevozna sredstva, tako da izgledate kao da ste prvaci u narodu.